ležeća relaksacija tijela i uma. Sa stopalima razmaknutim malo šire od kukova, sa dlanovima okrenutim prema gore. Disanje iz abdomena. Disanje se samo od sebe prirodno usporava. Svi mišići ležeći u mirovanju tijela se lakše opuštaju. Mišići nogu, mišići ruku, ramena, abdomen, grudni koš, krsta, gornji dio leđa. Disanje je iz abdomena, pri udisanju abdomen se odiže prema gore, zatim područje rebara, pa grudni koš. Udisaj se broje od 1 do 4. 1, 2, 3, 4. Izdisanje se poduplava od 1 do 8, pri čemu se abdomen spušta, uvlači prema podu, istiskujući dijafragmički vazduh s područja rebara i grudnog koša. Dakle, 4 udisaja i 8 istisaja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temeljito izdisanje, pri čemu se opuštaju svi mišići, skeniranjem svih dijelova tijela, mišića i zglobova, ramena, laktova, dlanova, grudnog koša, abdomena, gornjeg dijela leđa, vrata, kukova, stražnice, kvadricepsa, koljena, listova, gležnjeva, stopala. Pažnja usmjerena na proces disanja, na fokus na toku disanja. Pažnja se skreće od toka vrtloga misli i fokus pažnje se usmjerava na lagano disanje, koje se ležećom relaksacijom samo od sebe prirodno
usporava, produžuje, produbljuje. Relaksacija se dodatno stimuliše osjećajem topline u desnom dlanu. Osjećaj fine, fluidne, ugodne topline u desnom dlanu, koja struji iz dlana u prste desne ruke. Relaksirajuća toplina u cijeloj desnoj šakci. Desna šaka toplija, opuštenija od lijeve. Osjećaj topline struji protiče kroz desni ručni sklop cijelom podlakticom do desnog lakta. Desni lakat sve topli, sve opušteni. Osjećaj fine, fluidne, relaksirajuće topline u desnom laktu, veći nego u lijevom laktu. Od prstiju do lakta toplina se dalje širi kroz biceps cijelom nadlakticom do desnog ramena. Desno rame sve toplije, sve opuštenije. Cijela desna ruka od prstiju do ramena i toplija i opuštenija od lijeve ruke. Disanje sve lakše iz abdomena. Odbrojavanjem udisaja od 1 do 4, a izdisaja od 1 do 8. Toplina se prenosi u desno stopalo. Fini fluid, fine, ugodne, relaksirajuće topline struji kroz desni taban, prste desne noge i petu, desno stopalo toplije i opuštenije od lijevog stopala. Toplina dalje protiče kroz desni gležu, list desne noge, cijelom podkoljenicom do desnog koljena. Koljeno sve toplije, sve opuštenije.
osjećaj fine fluidne topline struji iznad koljena, cijelom nadkoljenicom, kroz kvadriceps, desnom preponom, desnom stranom stražnice, do desnog kuka, cijela noga, od stopala do kuka, toplija, opuštenija od lijeve noge. Dalje, od kuka do desnog ramena, cijela desna strana trupa, toplija od lijeve strane trupa, desnom stranom abdomena, desnom stranom krsta protiče fini fluidni osjećaj, relaksirajuće topline. Desnom stranom područje rebara, desnom stranom grudnog koša, desnom lopaticom i desnim gornjim dijelom leđa, sve do desnog ramena, cijela desna strana trupa, sve toplija, sve opuštenija i cijela desna strana tijela, osim glave, sve toplija, sve opuštenija, glava naprotiv, sve svježi. Osjećaj hladne svježine na čelu, slepoučnicama, prednjem dijelu vrata, tjemenu, cijelom vrhu glave, potiljku, zadnjem dijelu glave i zadnjem dijelu vrata. Osjećaj fine, hladne svježine cijeloj glavi. Disanje sve lakše, sporije, prirodno produženje, prirodno produbljenje. Osjećaj topline se prenosi kroz lijevi dlan, prste lijeve ruke, cijela lijeva šaka, sve toplija, sve opuštenija, fin fluid,
ručni sklop. Kroz lijevu podlakticu. Do lijevog lakta. Lakat. Sve topli. Sve opušteni. Iznad lakta, cijelom lijevom nadlakticom, kroz lijevi biceps, sve do lijevog ramena, fluidna toplina, opuštajuća.
sve opušteni. Glava naprotiv, sve svježi. Osjećam hladne svježine na čelu, slepočnicama, prednjem dijelu vrat. Tjemenu. Cijeli vrh glave. Osjećaj fine sježine. I u potilju. Zadnjem dijelu glave i u zadnjem dijelu vrat. Glava sve svježija. Disanje sve lakše, sve sporije. Sve duže, sve dublje. Relaksacija se još dodatno stimuliš. Osjećaj ugodne težine u desnom dlanu. Desni dlan struji, osjećaju fine, fluidne, relaksirajuće, ugodne težine koja se širi kroz prste desne ruke. Cijela desna šaka teža, opuštenija od lijeve šake. Fini fluid opuštajući težinu struji kroz desni ručni sklop. Protiče cijelo desno podlakticu sve do desnog lakta. U desnom lakta osjećaj finog fluida opuštajuće težine. Koji protiče nad lakticom kroz desni biceps sve do desnog ramena. Rame sve teže, sve opuštenije. Od desne ruke do ramena osjećaj sve veće, sve opuštenije težine, veće nego u lijevoj ruci. Osjećaj ugodne težine se prenosi u desno stopalo. Struji
desnim tabanom, prstima, petom. Cijelo desno stopalo, teže i opuštenije od lijevog. Fluidna težina, struj kroz gležen, cijelom potkoljenicom, desnim listom, sve do koljena, desno koljeno, sve teže, sve opuštenije, više od lijevog koljena. Iznad koljena, cijelom nad koljenicom, kroz kvadriceps, desnom preponom, desnom stranom stražnice, sve do desnog kuka, cijela noga, od stopala do kuka, sve teže, sve opuštenije, više nego lijeva noga. Fluidna težina, struj od kuka do desnog ramena, cijelom desnom stranom trupa, desnom stranom abdomena i desnom stranom krsta, desnom stranom područja rebara, desnom stranom grudnog koša. Osjećaj sve veće, sve finije, fluidne težine. U desnoj lopatici, u desnom tijelu gornjeg tijela leđa, sve do desnog ramena, cijela desna strana trupa, teža, opuštenija od lijeve strane, cijela desna strana tijela, osim glave, sve teže, sve opuštenije. Glava naprotiv, sve lakše. Osjećaj lakoće na čelu, slijepočnice, tjemen, prednjem dijelu vrata, cijelom vrhu glave, potilju, zadnjem dijelu glave i zadnjem dijelu vrata. Glava sve lakše,
disanje sve lakše. Iz abdomena sve opuštenije, sve sporije, duže, dublje. Osjećaj fine, fluidne težine. Spremno si kroz lijevi dlan i prste lijeve ruke. Cijelom lijevom šakom. Kroz lijevi ručni sklop. Cijelom podlakticom do lijevog lakta, lijevi lakat sve teži, sve opušteni, iznad lakta cijelom nadlakticom kroz biceps sve do lijevog ramena. Osjećaj fine, fluidne težine u lijevom ramenu, cijeloj ruci, od prsti do ramena. Si u lijevo stopalo, protiče lijevim tabanom, prstima, petom, cijelim stopalo, kroz gležnju. Ide kroz lijevi list sve do lijevog koljena. Lijevo koljeno sve teže, sve opuštenije. Iznad koljena cijelom lijevom nadkoljenicom kroz kvadriceps lijevom preponom lijevom stranom stražnice sve do lijevog kuka. Osjećaj fin, fluidne težine u cijeloj lijevoj nosi, od stopa do kuka. Fino strujanje ide dalje. Stranom abdomena i krst, lijevom stranom područja rebara, lijevom srčanom stranom grudnog koša. Osjećaj fine, fluidne
opuštajući, drži. U lijevoj lopatici, u lijevom gornjem dijelu leđa, sve do ramena, cijela lijeva strana, trupa, sve teže i cijela lijeva strana tijela i desna strana tijela i cijelo tijelo. Sve teže, sve opuštenije, sve osim glave, glava naprotiv, sve lakše, osjećaj ugodne lakoće na čelu, sljepočnica. Tjemen. Prednjem dijelu vrat. Cijelom vrhu glave. Potiljku. Zadnjem dijelu glave. I zadnjem dijelu vrat. Osjećaj fin, opuštajuće lakoće cijeloj glavi. Disanje sve lakše, prirodno usporeno, prirodno produženo, prirodno produbljeno. Cijelo tijelo sve teže, cijelo tijelo sve toplije, glava sve svježe, osjećaj ugodne, hladne svježine cijeloj glavi. Relaksiranih mišića i sklopova čini da se i um smiruje. Fokus pažnje na procesu disanja, toku disanja, kao vid disajne terapije, disajne relaksacije, disajne detoksikacije kao vid mentalne detoksikacije. Povezanost tijela i uma, smirenost tijela i uma, povezanost, konekcija, osjećaj refrešovanje, restartovanje. Regenerisanje. Resursiranje tijela i uma.